Él es el que dice en la Padre, vive la vida. Sve se mora donijeti, dovesti u puno, puno kvalitetniji, pogotovo okolišnje, znači imamo tenderu i uređenje svih tih i plažica što će biti moguće i sunčališta i nasipavanja sa postoje čak ideja da se sačuva ovaj prostor, da se planira i da se sve završi vrati nazad sve, da napravimo da se pokoje god moguće što više obaviti i sačuva. Detalje projekta i o stvarima koji možemo danas razgovarati, što se može korigirati u smislu ovog projekta koji ćete sad detaljno vidjeti. Hvala. Pozdravljam sve. Ovo što vidite na projektoru, to je radna verzija projekta obalnog zida i kolektora. Zašto radna? Zato upravo smo mogli došli sa vama da raspravimo neke detalje koji se, kao što je gradonačelnik rekao, mogu u nekom obuhvatu i prilagoditi. Znači, sami obalni zid, možete vidjeti i ovdje, znači on ima ovu temeljnu stopu. Ta temeljna stopa je cirka 1,80 široka. Gore je, znači, u dijelu iznad mora, on je prema moru obložen kamenom, a gore taj servisni put, odnosno šetnica, se stabilizira sa betonom. Zbog čega sa betonom? Iz razloga što kad je plima i jugo, jednostavno bi more sav taj materijal kojim bi se zasipao kolektor odnijelo, ne u potpunosti, ali dobar dio bi se odnio, znači i trebalo bi imati česte intervencije na održavanje. Sama okna imaju gore ljevano veliku poklopac, a ispod toga na oknu je još jedan poklopac sa vrtom. U slučaju plime, koja je ovdje prikazana sa razinom 1,20 m, i kad se digne plima, znači pod utjecajem valova, kroz ljevano željezni poklopac bi to more ušlo u kolektor i zbog toga je bio zahtjev da imaju još jedan vodonepropusni. Ovo je prikaz detalja temelja okna koje je opet obloženo u donjem dijelu sa betonom da razina mora ne može utjecati na podizanje tog okna i samog kolektora. Ovo je detalj kućnog priključka, znači koji je ispod zida ulazi u korisnika, a ovo je, ajmo reći, postojeći obalni zid. Ovdje vam je prikazano, znači, u karakterističnom poprečnom prisjeku jedan postojeći mol, to je ova tu linija, i vidite da je ovaj obalni zid samo za debljinu 15-20 cm viši. Ovdje je prikazana nadmorska visina 1,20 m, ali to je evo jedan detalj koji možemo raspraviti, znači mi tu možemo ići i 20 cm niže, a u nekim dijelovima, znači prije samo konačno projekt, odnosno razrede detalja, će se posnimiti i svi tamo ulazi u neke garaže ili dvorišta, da se sami obalni zid može prilagoditi tome da korisnici imaju što manje problema sa korištenjem svojih nekretnina. Znači, u nekim slučajevima možemo ići i do visine metar, iako u tom slučaju, znači u slučaju plime, će biti kompletno sve poplavljeno. Taj poprečni presjek 1 se nalazi u ovom početnom dijelu, znači kad krenemo od apartmanskog naselja Vidalići prema Pustićima, i to je ovaj postojeći mol koji i sad vidite da je na visini 1,04 odnosno 1,13 m, znači mi ne bi išli više od tih visina.
dalje, znači kad idemo prema Kustićima, ovdje su ovoga betonska ona riva gdje su zgrade gospodina Kocijana i Lončara, znači koji su tu napravili ona dva objekta i tu ide preko, znači te postojeće rive. Dalje idemo prema Kustićima, obalom, znači mi ćemo zadirati u samo more, prilagoditi stanje na terenu, da se što više, znači mi imamo zahtjev da naše servisno vozilo može doći do samog kolektora, jer ga moramo održavati. Znači nije to održavanje na dnevnoj bazi, međutim ukoliko se nešto dogodi da se mora izaći na teren, mi moramo imati fizički pristup do obalnog kolektora. I kad idemo znači dalje obalom prema Pustićima, tu se nalazi jedna crpna stanica, to je ispod puta koji je u vlasništvu, odnosno suvlasništvu gospođe Lucijane, crpna stanica koja isto tako prema moru je, ima obalni zaštitni zid u gospođu kamenu. Ima tu ovoga, dosta ljudi prigovara da će to smrditi. Mi smo naš zahtjev kroz dokumentaciju je bio da se ugrade na sve crpne stanice filteri zraka. I jučer sam imao sastanak sa projektantima vezano za detalje, znači da se ugrade najbolje moguće filtere koji postoje na tržištu. Ako imate slučaj isto gdje su crpne stanice u Gaju na obali, dvije su tamo i sami ste se mogli uvjeriti da tamo kanalizacija nikad ne smrti. Ide se također, nevezano uz ovo što ste primijetili vjerovatno da crpna stanica u Novoj je ona velika, ima mirisa i ona naziv crpna stanica 2. One se također rekonstruiraju sa svim filterima zraka, kompletna sanacija tih crpnih stanica predviđena kroz ovaj projekt. I dalje, znači idemo obalom prema Pustićima. Ovdje je činjenica da je ovo parcela i mol od gospodina Davora. Njegov mol je na visini 0,5 metara nad morem. Znači, obalni zid bi cirka bio pola metra iznad tog njegovog mola, ali taj mol je prilično nizak, on je čak i u razini mora u puno slučaja. Dalje izlazimo znači, prema Pustićima i dolazimo do ovoga, onog puta koji ulazi, koji dolazi do samog mora prema Pustićima. Evo, ja bih vam sad dao riječ, znači da li imate nekih pitanja, konkretno evo, još bih samo nadopunio da bačni kolektor od bačne stanice i se polaže paralelno sa gravitacijskim kolektorom, tako da u dijelu obale imamo dva voda, znači jedan kvačni, jedan gravitacijski. Gravitacijski kolektori su staklo-plastični cijevi, promjena 300, sama okna su isto staklo-plastična, to su biti najbolja okna koja možete na tržištu dobiti za kanalizaciju. Evo, hvala ti direktore. Evo, ja sad otvaram raspravu, pitajte, komentirajte i što god vas zanima recite. Tu smo da vam odgovaramo i vidimo što možemo napraviti. Jedino direktor nije pojasnio, znači da li možemo se sami elektronički malo bliže odvaliti, malo dalje. Da, nije se možda razvaliti projekta. Znači gdje to slučaj dozvoljava, mi ne možemo kopati između samih otpornih zidova od parcela, da ne dođe do urušavanja tih zidova i same parcele. Ali uz neki, znači gdje god je moguće, mi ćemo se prilagoditi stanju na terenu da se to izvede da budu ovoga izdati. Ovaj nama je neaputno. Znači, u izvedbenom su oni nacrtali cirka 4 do 4,5 metra. Ja sam jučer bio kod projektanata i već smo mi raspravili o nekim detaljima gdje će se to
bit će ovdje postoji nekakvi radijus, znači ako vozilo prolazi, za slučaj intervencije mora imati neki radijus za kretanje da može proći. Znači da nije svuda isto, isto tako i obalni zidovi od vlasnika parcela nisu svi baš u pravcu, mi imamo lomove, tako da nije na svakom mjestu ista udaljenost obalnog zida koji opet će imati neku pravocrtnu liniju, znači ne u potpunosti naravno, ali prati neke pravilne lomove, neke bliže, neke dalje. Znači, osim na te radijalice, mi to možemo smanjiti koliko god može minimalno, koje znači, minimalno će biti. Temeljna stopa obalnog zida je 1,80 m, temeljna stopa šarta je cirka 1,20 m, znači te dvije stope, i onda još treba jedan operativni prostor, znači od šarte do zida, znači nerealno je očekivati ispod 3 metra gotovo nigdje. Znači, cirka 3 do 3,5 metra je neki minimum ispod kojeg je to jednostavno tehnički nemoguće. Da, moramo biti cesta, ne? Biti cesta. Evo, ja molio riječ. Samo evo da, ovo samo komentira, znači, fizičkim zaprekama neće biti jasno definirano da to neće biti nikakva javna prometna površina, isključivo šetnica, čak ni bicikli, ni kako je druga prometa, neće moći tamo. Znači, jasno će biti i fizičke zapreke, znači nema govora. Ta cesta, odnosno ta šetnica, mora biti već jedine isključivo uključati bilo kakve intervencije, vozila koja treba doći na tamo, zvonuti kvari, neki problem, mora biti pristup omogućen. Ali što se tiče prometanja, fizički će to biti odraditi fizički. To može samo uključati proći biti godišnje. Tako da raščistimo tog stavlja. Nije nikakva, ne može biti nikakva problema. Da, ono što se nema uvijek. Bila cesta ili bila... Može biti sunčalište, može biti... Sigurno ovo neće biti, ja mislim da šetnica nikom neće da biti loše. Da, osim naravno koje smo se pogunili, zbog čega smo danas tu. Pa neće biti puno bilje. Evo, da li će reći ima sviki u svoje ime? Tako da ja ću reći. Evo, ja ću reći. Rezultat vašeg razgovora ja danas ne vidim zašto ste nas pozvali, osim da narečete da ne može ovo, ne može ovo, ne može ništa. To je rekao da je bojače od mene, a to je rekao Evropska unija, nema izmiješanja projekta. Znači to moramo raščistiti, znači ja nisam nikoga pozvao da bih ja solio pamet, ja sam samo rekao što je jasno rečeno od onih koji daju novce, nema izmiješanja projekta, ne. Po toj priči nema govora. A vi ćete to morati. A, ne se morati. Samo da završi da reći do kraja. Što nas ljudi, prvo, znači imate cijeli da više proti sebe. Ne mene, ne njega, imate svi vidanići. Tu nisu mještani Kustića, odnosno ja sam iz Kustića, ali vi nemate problem u Kustićima, vi nemate problem u Zubovićima, Metanji i Dačice. Imate problem u Vidalićima. Znači imate ljude iz Vidalića koji su na danas tu, koji ima još ovo neko, sigurno, koji ne mogu biti tu. I koji su vam došli reći da imamo problem. I da ga moramo naći nekako rješenje tog problema. Mi imamo prijedlog da se to izmijeni. Vi kažete da se ne može. Mi imamo i alternativni prijedlog, ali mi tražimo da vi nas čujete. Mi smo vas birali, kad smo birali, da nama bude bolje s vama, a ne da vi danas budete protiv nas. To je broj jedan. Znači, mi tražimo da se ta plaža koja je u širini 3 metra, taj mun, što se već nalazi nama ispred kuća, mi radi toga funkcioniramo u Vidalićima. Znači, živimo. Ovdje malo ljudi žive u Vidalićima. Ali Vidalići su posebni radi toga. Ne radi ceste, radi kuće, radi bilo čega. Nego radi tih par drač, radi par kamarežov, radi tih plaža koje se prirodno stvaraju. Jer ne može jedan kamion doći da bi nas u Salmundo. Znači, to morate razumjeti, sa ovom trasom koju ćete vi napraviti, 3-3,5 metra, i tim zidom vi ćete poništiti ono što je najbolje u Vidalićima. I zbog toga smo mi danas tu. Nitko od nas ovdje nije protiv kanalizacije, nijedna osoba. Ali smo protiv načina, odnosno uništavanja ono što je najbolje kod nas što mi imamo. To je broj 1. Kažete, ne može se izmijeniti. Vi niste smijeli napraviti grešku. Vi ste kod Osijane napravili jednu veliku grešku. Postavili ste trasu preko parcele,
Koliko imate informacije, niste i vlasti. Niste platili, nemate suglasi. Vama policijan ne dozvoli prolaz cijeli. Vi ćete biti prisiljeni i mijenjati projekt. I to je problem. Mi ne želimo na taj način razgovarati s vama. Ali ako dođe do toga, postoji velika šansa da se cijeli projekt stopira. Mi to ne želimo. Jer, znate i sami u radnoj društvoj upravi, imamo projekt preko Europe življen. 74 miliona kuna. I znam svaki korak koji smo prošli, znam koji je problem, sve mi je jasno. Ali ajmo naći neko zajedničko rješenje, da ne bude ovo 3,5 metra, jer to je katastrofa. Čak i alternativna opcija, kao što je bila iz početka, unazad mjesec dan, gdje je bilo rečeno da će biti šetnica 1,5 do 2 metra i da će se vratiti u prvobitno stanje, mislim da bi svi ljudi ovdje to potpisali. Čak i na alternativno rješenje. A na 3,5 metra, gdje ćete vi pokriti cijelu plažu, doći do pola nula doli, mislim da je to jedna velika katastrofa. I tražimo zajedničko rješenje. Meni je jasno što mi govorite da imate pravila igre, ali vi morate znati da imate cijelo mjesto i sve imate jedan veliki problem. I zbog toga su mi danas ovdje. Ovako, niti jedne trenutak nisam sudjelovao jedan projekt. I ova greška će ti sad ovdje kao Franiš, Lucijana, sa Lucijanom odbora, niti je to greška grada. To je greška komunalija i ondašnje uprave koji su očitovi nekakvim razgovorima, familijarima kako je bilo, očito se to riješilo, ja u tom nisam sudjelovao. Grad je sudjelovao isključivo u rješavanju imovinskih pravnih odnosa kada uključite pomorsko dobro, izrada jednog rata, i tako dalje. Mlado, mislim da griješ, nisu svi u idealićima protiv utras. Nisu svi u idealićima protiv utras. Ja dobro znam ko je zakon. Nisu svi protiv utras. Većina. Protiv ste vi koji ste dole uz moru. Protiv ste vi. A danas možemo razgovarati. To moguće metar i pol dva. Ja nemam ništa protiv. Niti sam tehničke struke, niti mogu se dirati u taj projekt pa reći ne treba ti tri i pol metra, ne dovoljno dva metra. Ja to ne mogu reći. Niti sam bio taj koji crtao, niti sam te struke, a niti sam koji sam bio taj koji izdao dozvolu i potpisao tu dozvolu. Znači nisam u ničem sudjelovao. Samo sam gurao kao gradonačelnik projekt koji je projekt preko 350 miliona kuna s PDV-om koji ide u vama u najvećem koristu. I dobio sam puno packi u Novalji, da je malo čaja Luka Roško dopeljala ovoga pomiluju. Čaj dopeljala kanalizaciju od Gajca u Novalju, a da sad ja od Barbata penjem kanalizaciju u Novalju. To sam dobio u Novalju packi. A kad vidite, kad sam bio na uređajima koji ćemo dobiti, da li ćemo dobiti drugu kategoriju pročišćavanja, ili treću kategoriju pročišćavanja, ovako ovdje ide u moru. Znači čas sad bio u moru. Bolje da rečem čaj u moru. Prema tome, zaštita, ekološka zaštita, cijelo gotovo. Ako pratite malo bilo koje sredine, pa ne mora to biti Europa, gledamo Hrvatsku, gdje se primjava i otpadne vode. To je najveći zagađivač prirode je upravo ta, nažalost, neadekvatno zbrinjavanje otpadne vode. Znači, dobro skačan projekt, riješiti odvodnju, riješiti, znači, 82. godine napravljena vodosprema od 1000 kubika, mi sad radimo od 5000 kubika, riješiti vodu, znači sve to prsteno ponovanje, to su kapitalni projekti koji se radi jedan put u stolu. Dobite novce, da se mi sad ovdje bavimo sa 3, 4, 10, 15, 20, 40, koliko je se bilo potpisno, koji niste svi uz more, da ćemo mi tako projekt dovesti u pitanje, a znamo dobro da ne možemo ići glavnom koraku. Jasno je, provjerite sami da je to nemoguće. Znači, ili ste za kanalizaciju ili niste. Pa ćemo li na Barbatu da vas 20 dole, 30, ne želite kanalizaciju. Treća ključna stvar. Ja sam spreman sve što je moguće, što kaže tehnika, tehnička rješenja, sve što je moguće izvati vam u susret. Možete vrijedati koliko hoćete. Možete govoriti o meni ovo i ono. Što god je moguće tehnički da se ide u susret vama, ja sam spreman. Ali ja ne mogu narediti nekom projektantu ili nekom danas sutra koji je povećano struke da kolektor ne može biti ili ne smije biti širi od metra i pol dva. Ja to ne mogu. Ja te struke nisam, a koliko mi uvjerava struka, to je nemoguće. Možemo razgovarati o trasi o visini, evo direktor rekao da možemo to spustiti na metar. To će biti poplavljeno svaki lupo jug, da bude jug.
Što to znači, ne želim se opet govoriti. Možemo govoriti o visini obalnog zida, možemo govoriti o širini koja zahtjeva neke minimalne, što je rekao direktor, tehničke uvjete, i možemo razgovarati o trasi koja se može pomaknuti više prema moru i više prema kopnu. To su ovdje danas tema razgovora. A sve drugo što pokušavate pričati, to je isključivo u meni interesu vas. A da li je, znači moram paziti samo na 30 obitelji kojima je to interes, ili moram gledati na ukupnu zajednicu, na ne znam koliko stotina domaćinstava koja se na tom području, ili kuća za odmor, ili kuća za turizam, ili bilo kakvih objekata koji imaju građevinsku dozvolu i koji imaju pravo priključivanja na komunalnu infrastrukturu, u slučaju odvodnje. Da bi ja trebao gledati samo 20-30 ljudi, ja moram gledati svi, ali apsolutno svi. Ko god je razuman i odgovoran, taj ne može ovaj prvi. A sve kontrole, sve inspekcije koje nam se nabijaju, može, jer mene su zvali i SAFOR, zvali su me danas i drugih kontrolnih tijela, izvršite se ovdje kontrole. Naša dokumentacija je uredna. A ovo što je spominje Štocijana, u tomu nisam sudjelovao, to je propust komunalija, ne grada. Grad je god bio uključen u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, grad je to rješavao sa svima, oni nisu bili pozvani. I ja se ne sad eskopiram pa ću reći komunalije su krivi gradonačelnik. Ja sam kriv, ja sam gradonačelnik pa moram odgovarati i za trgovačko društvo komunalije koje je u vlasništvu grada, ali nije to moja krivica. Niti je grad sudjelovao. U tome imam neke, da je bilo to nekako usmeno dogovoreno, ja u to se ne miješam. Ja nisam razgovarao ni sa jednim, drugim, trećim, sa nikim. Vidio sam problem i rekao sam Lucijani, sjednimo i razgovaramo. Ako Lucijana neće prihvatiti, pa naći ćemo mi rješenje. Pa ja naći ćemo mi drugo rješenje, o te nije sporno. Ali neće to biti izmjena, kod neće to biti izmjena, samo tog jednog malog voda, to nije kičnoj voda. Taj dio samo cijelo voda, praktički gravitacijski ide dole, one kuće gore što je koliko prilike kuća. 20 kuća. Pa ćemo to napraviti, taj dio ćemo napraviti na nekoj drugoj lokaciji. Napravit ćemo. Nema problema. Mi ćemo to riješiti. Ali se glavni kolektor neće izmjestiti, jer je nemoguće da izmjestiti. I ako ste došli ovdje i govorite da se taj kolektor može provjeriti, on se ne može izmjestiti. On se ne može izmjestiti. Mi možemo samo ovjeriti gabaritima, što sam malo prije razgovarati, visina, širina i eventualno trasa bliže kopnu ili dalje, odnosno bliže moru. Možemo o tome razgovarati. Što vama odgovara, ja sam na to spreman pristati. Ali izmjenu trase, jer to je bilo prva varijanta koja nije prošla. I neće prošla. Tako ako smo pametni i razumni, to ćemo tako uzeti. Ako ćemo mi govoriti da nije tako, pa provjeriti. Poštovani gradonačelniče, mogu ja dobiti sad riječ? Ja sam Tomislav Zubović, jedan od, moj otac je suvlasnik jedne kuće koja prolazi na tom području. Želim vam se obratiti, ja ću pročitati ono što sam pripremio i nadam se da ćemo nešto riješiti, da ćete me barem poslušati što sam mislio reći. Dakle, želim ukazati na problem kojim se mještani Vidoliće i Huskića suočavaju na tom području, odnosno s ovom projektom aglomeracije, jer budući da prvotni projekt nije uključivao šetnicu od 3,5 metra, svi su mještani za kanalizaciju, ali nitko nije za toliko široku šetnicu, jer na tom pojasu se nalazi vrlo usko pomorsko dobro sa prekrasnim plažama sa ovim projektom s kojim prijeti nestanak, a na taj način izvedbe ne možemo pristati. Jer bi sa tom devastacijom obale bilo uništeno dio prirodne baštine. Moram napomenuti da se na tom području nalaze zaštićene životinjske biljne vrste. Poput kamerica, periski, lastura, odnosno lastura i drugih u ukupnoj dužini od i kilometar i pol. Uništenjem obale narušio bi se taj ekosustav i nadalje većina mještana na tom području bavi se turizmom. Mi se svi bavimo tamo, na tom području turizmom, odnosno iznajmljivanjem. A prvo pitanje koje gosti postavljaju nama, iznajmljivačima, je kakva je plaža ispred kuće.
Što ćemo mi odgovoriti gostima kad se taj projekt završi na način kako ste ga vi zamislili? Posljedično ćemo biti nekonkurentni na tržištu i biti prisiljeni odjaviti smještaj kao takav, a morate biti svjesni financijske štete i po tom pitanju. Kako za male iznimljivače, tako i za proračun grada Novalje. Jer ne radi se samo o ekocidu, Vidalićima, već na području cijelih Barbata. Stoga predlažem izmjenu projekta na način da se kanalizacija sprovede na drugačiji način iznad parcela, budući da ste rekli da je to nemoguće iz ovoga sa vašim konzultantskim firmama s kojim ste to radili, onda koliko to tehnički nije izvedivo, druga solucija, predlažem drugu soluciju, a druga solucija je da iskop kanalizacije ide prema glavnom idejnom projektu u širini 85 cm, kako je to prvotno zamišljeno, prema postojećoj trasi. Ali da se izmijeni dodatak projektu o izgradnji šetnice na način da se iskop vrši mini bagerom i minimalnom širinom, a šetnica napravi uža. Nikakvih 3 do 3,5 metara, mislim, kako je zamišljeno, jer prihvatljivo bi nam bilo 1 do 1,5 metara kako bi se minimizirala šteta na pomorskom dobru. Također moram napomenuti da postoje imovinsko-pravni neriješeni sporovi na ovom području, upravo koje ste spomenuli sa Lucijanom. Kako ste rekli da niste odgovorni za taj propust, moram vam napomenuti da ste ipak odgovorni, jer vi birate direktore komunalija, vi birate stručno vodstvo komunalija i vi ste odgovorni za to. A ti ljudi koji su napravili štetu projektu. Mislim, ne želim nikoga da ostane na razini napadati, ali to vam tako je. Ne? Tako da grad ne može se reći da grad, općina prema pisanom očitovanju, također inspektora zaštite okoliša, nije ishodila ocjenu o prihvatljivosti za ekološku mrežu. Znam da to nije bilo određeno, to jest naloženo, ali smatram da je trebalo. Postavlja se pitanje prema koje je ispravi Ministarstvo okoliša zaključilo da nije potrebna ocjena prihvatljivosti. Pokažite nam to rješenje, to jest tu ispravu. Mi smo sa svoje strane ponudili više opcija, a na vama je, gospodo, hoćete li barem nešto od navedenog i prihvatiti. Volio bih da postoji prostor za kompromis, jer u suprotnom mještani Vidalića, to je ta manjina koju ste vi rekla, ima nas na popisu nekih 57, koliko, 60, mještani Vidalića će nastaviti tražiti te pokušati ishoditi svoja prava svim pravnim sredstvima. A za eventualnu štetu ćete biti odgovorni vi na ključnim pozicijama koje smo vas mi doveli. A kako ste došli, tako vrlo lako možete otići na sljedećim lokalnim izborima. Voljom naroda, naravno. Ukoliko nešto od predloženog ne bude bilo moguće, molim da se mještanima dozvoli barem jedna treća, zadnja, posljednja alternativa, da se dozvoli, ako to ništa toga ne bude bilo moguće napraviti, da se dozvoli barem da ovoga mještani mogu, da nasipate pjesak po završetku projekta, da dozvolite mještanima da produže molove i nasipate pjesak kako bi napravili barem približno onaj ambijent koji je bio prije te devastacije. Znači da napravimo nekakve plažice i da sa molovima zadržimo da to morske struje ne odnesu dalje. Evo, to je moj prijedlog posljednji. A na vama je da li ćete poslušati ovaj naš kompromis i naše rješenja koje smo vam sada tu predali. Sami iskop
ne može biti 85 cm. Zašto? Zbog dubine. Ne može mini bager kopati 2 do 3 metra na nekim dijelovima gdje dolazi kolektor. A kolektor mora biti duboko iz razloga što da se smanji broj crpnih stanica, postoje neki minimalni padovi od 0,3-0,5% i jednostavno kolektor je u dobrom dijelu, znači pošto mi smanjujemo gornju visinu, znači da ne idemo visoko s obalnim zidom, mi moramo dolje kopati dublje da bi to sve skupa uspjeli napraviti. Znači, izvest to tehnologije u mini bagera je što se tiče da je to bila prva ideja projekta, po mojim informacijama, ja sam tu na drugoj funkciji bio od početka, nikad nije bila opcija da kolektor ide gore cestom, jer od prvog snimanja terena, znači odmah su projektanti zatražili, a to su prethodili ti pregovori sa nadležnim tijelima, da se snimi kompletna trasa uz more. Vezamo za vaš zahtjev širine 1,5 m. Ako se dogodi na problem na penalizaciji, na koji način vozilo za održavanje sustava može doći na širinu 1,5 m? Može biti prilagođeno vozilo toj širini. Postoje vozila različitih širina. Ali to vozilo ne može obaviti ovom funkciju. Znači, mislim da bi moglo, to bi trebalo provjeriti. Već smo mi, znači mi smo u procesu nabave konkretno o čemu vam govorim. Zakonska regulativa kaže svakih 5 godina snimanje kamerom kolektora. Vozilo za snimanje kamerom znači je kombi. Što se tiče ispiranja kolektora, znači u slučaju mi u kolektorima po gajicu gdje je kanalizacija, ljudi svakom bacu kanalizaciju. Od nekakvih krpa, zastaka, materijala, razno radnje, mora doći internetno visokotlačno vozilo da taj kolektor ispere i eventualno usiše, znači taj otpad. To nisu intervencije na dnevnoj bazi, to se može dogoditi jednom godišnje, ali se dogodi. Vezano za projekt, koji ste vi zajedno spomenuli, znači za plaže. Mi u projektu imamo i u troškovniku elaborat uređenja okoliša. Isto tako imamo predviđeno obnovu i nasipavanje postojećih plaža. Nama je isto tako interes da iza sebe ostavimo nešto lijepo i da to vama bude prihvatljivo. Iz tog razloga, znači taj obalni zid prema moru je obložen kamenom, ono što sad trenutno vidite na cestu, to je samo nasip da strojevi mogu pristupiti. Sav onaj višak koji će biti nakon izgradnje zida prema moru, se uklanja i nasipava se sa pijeskom, a u razgovorima smo i sa izvođačem da onaj materijal koji je sad na plaži, da ga se privremeno negdje deponira i da ga se vrati na te plaže. A recite mi... Ja bih samo zamolio, još prijelo vaše ima pitanje, neko je pohance, znači pročelnik za infrastrukturu, isto mi je priče kako je involviran u cijeli ovaj projekt, ja sam ga sve stavio baš radi ovih detalja, da ispred grada bude nazvačan svakoj koordinaciji. Ja bih zamolio Anta da on vidi, da on kaže svoje viđenje i svoje nekakve, kako bi se viđenje, kako bi se to moglo riješiti. Opet u cilju obostranog zadovoljstva. Znači, što god možemo napraviti da vi budete zadovoljni, ne vi, nego cijeli grad, da ima nešto ljepše, nego što vi možda samo možete i zamisliti. Znači, ako, znači, predstavno ako već, znači ja smatram da je gotovo možda mora proći tih 3 metra, ja to ne upismo. Evo, ne znam, na vašem mjestu, ja bi isto, to je kažem moje mišljenje, čak ne žako način je mišljenja, ali i ne vem. Naprimjer, tamo kod, na jednom mjestu, kod ovih, kako se zove, kod Zodina, vam je udaljen stogolnog zida od njihovog potpornog zida 6 metara. Prema nekakvoj prvoj verziji projekta koju sam ja vidio, glavna udaljenost između obalnog i potpornog zida bila tako 5-6 metara.
ako već mora biti 3 metra ili 3,5 do 4, ne znam da li vas ono, smeta da to bude metar dva više, jer ona vaša plaža koja je dolje, ona je u najbolji slučaj, ne znam da nije na plaži šira od 3 metra. Znači ona se svakako gubi, kažem se, svoje mišljenje. Ako mi izađemo malo više, znači opet na početku i na kraju ovog našeg zahvata pred morem, može se staviti baš ono konkretna fizička barijera u vidu onih pregrada da samo pješak može proći, čak i bicikla ili niti bilo što osim čaka. Da li, ja bih razmislio ipak možda o tome da ipak to ne bude 3, nego da bude više, pa se taj prostor može koristiti po sunčalište, po nekakav javni prostor, po dio plaže. Znači ljudi se isto u novelji kupaju na kakvim znači, obalnim zidovima, rivama i tako dalje. Znači, to je sad samo nekako moje mišljenje. Ako mora biti, što sam ti rekao, 3 do 4 metra, možda je bolje da bude par metara više. Svakako, neovisno o ovom projektu, kad aglomeracija završi, grad može ići u nekakve dozvole za sanaciju, za nekakvu dozvolu za, kako bi to nazvali, izgradnju plaže. Na način ovih, što je Tomislav rekao, mulova, koji bi držali pjesak, koji bi se tu nasipao ispod tog zida. E pa sad, ne znam, znači to je nekako moje mišljenje. Da li možda bolje ići, već ako mora 3 metra, da li možda bolje ići malo više, pa dobiti to po sunčalište, ne. Ili zadrža se kod tih minimalnih, ali ovo svakako ovo, znači da što dalje uređenje u vidu mulova i nasipavanje plaža, to može sad, to nije dobra ideja. Ja sam predložio, ako ikako moguće, da mi nekako dostavite tu dokumentaciju koju ste vi ispitali da nije moguće nabaviti strojeve koji bi servisirali taj put koji bi bio uže dimenzije, tako da bi mogao biti i ta cesta, odnosno to bi rekao cesta, a ne put, uže dimenzije. Ako je ikako moguće, ja bih volio vidjeti tu vašu studiju da nema mogućnosti da za servisiranje te mreže. Druga stvar... Sad vi meni recite, vozilo koje bi išlo po sredini metara i pol, to je 30 cm široko. Ja karikiram dimenzije, može biti metar i 72, ali da nije 3,5 metra, razumijete? Znači da se minimizira ta devastacija i da se sa strane zida prema moru, da se nikakav još produžetak zida, betoniranje obale, nego da se nasipa pjesak, dozvoli nama da se naprave produženi molovi kako bi morske struje ne bi odnosile taj pjesak originalni koji ste rekli, koji je tu autohtoni nasipat na tom mjestu, i da se naprave na neki način, opet na neki način te nove plažice koje bi morske struje tu ostale, koje bi to ostavile na tom području. Tako barem da se ljudi imaju privid da je to nekakva plaža, a ne više da imamo samo beton i takvo uništenje, devastaciju obale, jer ovo se zove, drugim riječima zove ekocid. Pitanje